Poštovani dragi vjernici, draga braćo i sestre, profesor dr. Ante Vučković, rođeni je Sinjanin. Osnovnu je školu i klasičnu gimnaziju završio u Sinju, a filozofsko-teološki studij u Makarskoj i Zagrebu, ondje je i diplomirao 84. a sad je profesor filozofije. Za svećenika je Franjevačke provincije Presvetog Otkupitelja zaređen 83. u Sinju. Bio je kapelan u nas u susjedstvu u Metkoviću, pa dušobrižnik 2 godine za hrvatske iseljenike u Minhenu. To su mali, ali prvi koraci pastoralnog djelovanja. Međutim, fra Ante se odlučio za studij, pa je diplomirao filozofiju, a onda je kasnije predavao na Franjevačkoj visokoj bogosloviji u Makarskoj, pa na našem sveučilištu u Rimu na Antonijanumu, pa onda u Puli na sveučilištu, odnosno na tamo sjemeništu, Redemptoris Mater, a sada je predaje na Katoličkom bogoslovnom fakultetu sveučilišta u Splitu. Član je vijeća Hrvatske biskupske konferencije za kler, dekan je bio i ponovno je bogoslovnog fakulteta u Splitu. U vremenu, sad bih htio reći jednu drugu rečenicu, u kojem su sve tradicijske pa i vjerske vrednote omalovažene ili se pokušavaju omalovažavati, obitelj kao osnovna čelja ljudskog društva ili, ako hoćete, u vjerničkom svijetlu mala crkva, uvijek je izazov za promišljanje svih ljudi. Kad ste vi o ovolikom broju ovdje, znači izazov je i za sve nas i vas da upravo o tom nešto čujemo. Franti smo ponudili da nam večeras o toj temi progovori, o obitelji, a on se odlučio u svijetu filozofije da prozove ovu večer pod naslovom ili da govori obitelj poznata nepoznanica. Profesore Frante, dobrodošao i hvala ti za spremnost da u ovoj trci s vremenom i sa svojim ispitima izdvojiš dio svog dragocjenog vremena i za nas ovdje na Humcu. A poštovana braćo i sestre, dobrodošli i ugodna vam večer. Frante, izvoli. Hvala mi se, Marija. Što je kod vas dobro, uvijek mi se nekako čini dobro u Hercegovini. Tu sam kod kuće. Drago mi je da vidim ovako punu crkvu i drago mi je da vidim puno mladih ljudi. Na početku samo da kažem, ja nisam nikakav stručnjak za obitelj. Nemam svoju obitelj u smislu da sam je osnovao, ali imam obitelj, naravno, kao svi mi ostali. Nisam studirao ništa od obitelji, imam samo nešto običnog, fratarskog, svećeničkog kontakta s ljudima koji su članovi ove ili one obitelji. S te strane, ja mislim da ovo večerašnje predavanje ne dolazi ni iz kakvog svijeta koji je bio spreman studijem, nego iz iskustva koje netko kao svećenik ima iz kontakta s ljudima. Budući da je riječ o obitelji postala važna zadnje godine, ove godine, zbog pritisaka koji dolaze izvane, zbog to što je crkva to uzela i kao svoj problem, kao svoju tematiku kojom se bavi već jednom sinodom, pa se očekuje druga sinoda, zbog tog što mi osjećamo sami da obitelj je važna i da obitelj nije do kraja jasno koliko ima tu poteškoća s njome. To smatram isto tako važnim zadatkom, važnom pričom koja se tiče svakog od nas. Svi mi ljudi, apsolutno svi, nema nikoga na ovoj kugli zemaljskoj ko bi bio izvan problema i izvan blagodati obitelji. Kad sam stavio naslov poznata nepoznanica, htio sam baš to reći. Nama je to svima poznato, ali veliki dio naših obiteljskih odnosa je nepoznat. Inače, mi svećenici ne bismo imali ljude koji nam dođu i kažu što se događa sa mnom, što se događa s mojom ženom, sa mojim djetetom, sa mojom sestrom. Jer kad se nešto događa, to nas se tiče. Mi znamo, naravno, da je obitelj izvor najvećih mogućih radosti. I obitelj je izvor najvećih mogućih muka. Ja bih se usudio reći, najveći dio muka s kojima se mi susrećemo svećenici u razgovorima, u ispovijedi, dolaze iz obiteljskih odnosa. Najveći dio.
Tako da na početku nama je ključno jasno, obitelj nije neka idilična zajednica, nego je ona izvor sveg najdubljeg ljudskoga. Poznata je i nepoznata. Dakle, pokušajmo približiti se tom fenomenu obitelji iz različitih strana. Vidjet ćemo nešto vrlo zanimljivo. Obitelj je jedna jedinica u kojoj ima više članova. I ona uvijek ima tendenciju da to bude u ravnovjesju, uravnoteženo, da odnosi funkcioniraju. I dočim se jedno u obitelji pomakne, svi se pomiču. Dočim jedan ima problem, svi imaju problem. Dočim jednom ide dobro, svima ide bolje. Na neki način ta obitelj je stalno u pokretu i pomiču se stvari koje se tiču sviju. Vi ne možete imati obitelj od 5 članova da jedno oboli od tumora na mozgu i da drugih se to ne tiče. Svi se tiče, kao da su svi oboljeli, kao da svi reagiraju odjedan put. Obitelj je najelementarnija ljudska zajednica u kojoj se sve što se događa na jednoj strani tiče svih. Ali to je važno i u Božjem planu. Ako vi otvorite knjigu Postanka, to vam je prva knjiga u Bibliji, to znate, pa pogledajte koliko glava, poglavlja ima. Ima 50 poglavlja. U prvih 11 poglavlja stane stvaranje, prvi ljudi, prvi grijeh, prvi ljudi, množenje ljudi, veliki grijeh, potop, Noa, spasenje, nakon toga opet množenje, kula babilonska. Sve stane u 11 glava. Nakon toga, od 12. do 50. golema, velika priča o ljudskim odnosima, o međuljudskim odnosima. To je tako duboki izvor priča, rasprava, problema i rješenja o ljudskim odnosima. To je jedan od razloga zašto Židovi smatraju da je njima najvažnije obitelj. Zašto smatraju da se njihov odnos s Bogom događa u obitelji. Kad sam bio u Izraelu, onda kad se približavala Pasha, onda bilo neki pametni rabina koji su govorili, sad dolaze gosti nama u Izrael. Pa imamo Pasku, imamo obrede. Nemojte ih voditi u sinagogu. To traje satima. To je nerazumljiv jezik. Niko ništa ne razumije. Ljudi će vam pobjeći. Ako im hoćete pokazati što je židovstvo, dovedite ih za svoj stol kad se slavi Pasha u obitelj. U te odnose. Dakle, u najintimniji dio gdje se doživljava blizina Boga. Ja bih volio da uočimo da taj dio Biblije, taj prvi dio, je toliko važan da imate stalno priče o obiteljskim odnosima. Ali kako Biblija priča? To nije teorijska priča, to nije filozofija koja kaže obitelj ovo, Bog ono. Ona priča priče o pojedincima. Poziva Abrahama, pa njegova žena Sara, pa nemaju djece, pa traže dijete, pa ga dobiju, pa pusti problemi s djetetom i tako dalje. To je za nas prva uputa. Ima nešto što se tiče svakog čovjeka, a to je svaki pojedinac je važan, jedincat. Ne samo da mi to kažemo teorijski, svako je važan Bogu, ma nego nešto vrlo precizno. Svatko ima jedincato mjesto u obitelji. Nezamjenjivo, jedinstveno. To je nešto što nas sve obilježava i nije isto biti prvi sin ili treća kćer ili zadnji, sedmi sin u obitelji. To je sasvim različita priča i vi ne možete prvoga staviti na treće mjesto. Ne ide, nešto neštima. Drugim riječima, svatko od nas ima svoje vrlo specifično mjesto. I to specifično mjesto utječe i na njegov odnos s drugima, i na cijelu obitelj, i na odnos s Bogom. To je prva uputa koja kaže ovaj svijet koji nam sugerira svatko se sam rađa i svatko sam umire, da to što svijet kaže apsolutno nije točno. To je laž. Nikad se nitko nije sam rodio. Nikada. Kaže vam Izaija prorok na Božićnu noć, dijete nam se rodi. Dijete se uvijek nekome rodilo. Svako dijete je nekome rođeno. Svatko od nas je nekom rođeno, specifičnom čovjeku, posebnom čovjeku. E,
Dakle, to je na neki način da vidimo koliko je ta važna obitelj. Ja bih volio da razumijete što je meni nekako važno večeras iznijeti vani. Ja neću govoriti o opasnostima koje dolaze izvana, o politici prema obitelji ili politici prema uništavanjima obitelji ili pritiscima ili izmjenama. To je važno, to je možda jedan od važnih zadataka, važno je reagirati na to, ali to nije moj zadatak. Obitelj ima i probleme iznutra, svoje unutarnje. Ja bih volio da svratimo pogled večeras na to što se događa unutar obitelji. Prvi i najvažniji moment u obitelji je da svatko, apsolutno svatko, ima potrebu pripadnosti. Svatko treba pripadati nekamo, nekoj obitelji, na svom pojedinom, jedincatom, nezamjenjivom mjestu. I to je nešto što nam je dano. Kad ste se vi rodili kao treće dijete u obitelji, puno toga je već određeno. Imate stariju sestru, možda kasnije manjeg brata, ali vi ste već određeni tim mjestom. Ona će vas obilježiti za cijeli život. I to se cijeli život neće promijeniti. Drugim riječima, onaj tko se rodio prije vas ima nešto drugo. Onaj tko je rođen kao prvi ima nešto drugo. S te strane, ta pripadnost je važna i ona je vrlo posebna, specifična. E sad, postoje problemi u obiteljima upravo vezani uz pripadnost. Ima ljudi koji nemaju svoje mjesto. Naprimjer, abortirano dijete. Ono nema mjesta u obitelji. Najčešće ga roditelji, majka, zaborave, bace u podsvijest, ne vode računa o njemu, ne smatraju ga važnim, ne govori se o njemu. Recimo, brat i sestra koji se rodi 5, 10, 15 godina kasnije, ništa ne znaju o njemu. Žive kao da nikad nije nastalo. Drugim riječima, to ljudsko biće nije dobilo minimalno mjesto u svojoj obitelji. I to utječe na sve. I na roditelje, i na braće i sestre koji su rođeni kasnije ili ranije. Nerođena djeca koja nisu abortirana, ali svejedno nisu rođena, umrla su ranije, također se dogodi da nemaju svoga mjesta u obitelji. To je jedna od stvari koju mi svećenici sve češće susrećemo. Ljudi nakon dugo vremena, kad se odvaže priznati da ima netko tko je član obitelji, ali nema mjesta, onda traže načina kako ga unijeti u obitelj. Jedna od stvari koja se čini da pomaže puno, barem velikom dijelu obitelji koji se odvaže na to, je da se da imenu djetetu koje nije do sad bilo član obitelji. Kad mu date ime, uvrstili ste ga u ljudski rod. Stavili ste ga u neko mjesto. Ima svoje mjesto u obitelji. Kad ste mu dali ime, on je postao vaše dijete. On je dobio mjesto u vašem srcu. Ako ima ime, možete ga se sjetiti jednom godišnje. Možete moliti za njega. Možete ga uključiti u obitelj. Drugim riječima, postoji problem koji se tiče svih članova obitelji. Ako takva djeca nemaju svoje mjesto. Kad kažem da se to tiče svih, ne znači da, recimo, djeca koja su rođena moraju znati da ima netko pobačen. Ali oni osjećaju. Oni slute da ima neka rupa. Neka crna rupa. Teška crna rupa u obitelji. Oni to ne znaju imenovati. Oni to ne mogu imenovati. Oni to ne mogu zamisliti. Ali osjećaju nešto da stoji unutra. Uzmite da ima drugi ljudi koji nemaju svoje mjesto. To su samoubojice. Ako se dogodi u jednoj obitelji da netko sebi oduzme život, i znate kako reagira obitelj. Najprije to tragedija, pa pokušavaju šutjeti. Pa se o tom ne govori. Pa se to ne spominje. Pa se to ne prenosi na sljedeće generacije. Ali taj netko je sad isključen iz obitelji. O tome više nema riječi. Oni su kao isključeni, kao da ih je netko izbacio vani. Na njihovom mjestu ostaje praznina, prazno mjesto. Njihovo postojanje je potisnuto, zanijekano,
Oni kao da ne postoje, nema ih u svijesti, nema ih u broju, nema ih u odnosima. Možda tu i tamo netko plati, nisu za njih potajno, ali oni su kao da ih nema. To djeluje na obitelj, na sve članove obitelji. To je jedan dio ljudi koji nemaju mjesta u obitelji. Ima drugi dio ljudi koji nemaju dobro mjesto u obitelji. Premda od nas svatko ima specifično mjesto, ima ljudi koji nemaju dobro mjesto u obitelji. Njihovo mjesto je loše. Njihov položaj nije dobar. To su primjerice ljudi koji su nešto loše učinili. Osramotili obitelj. Počinili neko zlo. Prispjeli u zatvor. Prokockali obitelj. Uništili nečiji život. Možda učinili grozne druge stvari. Ali oni su dio te obitelji, nisu nestali, nisu izbačene, ali njihovo mjesto nije dobro. Izbjegava ih se, ne poziva ih se na vjenčanje, mučite se ako ćete ih pozvati na krštenje, da li da ga zovem, ako ga zovem, ajme nama, bit će jada, ako ga ne zovem, bit će još većeg jada. Oni su tu, ali njihovo mjesto je loše postavljeno, nije dobro određeno. Ima ljudi koji su došli izvana, primjerice, i nešto loše učinili u obitelji. Moje obitelji, moju sestru učinilo nešto loše. Taj loši događaj stalno je u obitelji. Nekako se, kao da je se uselio taj počinitelj i ugnjezdio među naše odnose. Ne možeš ga izbaciti iz glave, ne možeš ga se riješiti. Najradije bi da ga ne vidiš, da ga ne čuješ, da ga nema. Ali on je kao da se uselio na neki loš način u našu obitelj. Ima još ljudi koji imaju krivo, loše mjesto u obitelji. To nije rijedak slučaj, primjerice, da roditelji dobiju jedno dijete koje je nenadano, brzo, zbog nekog razloga, umre. I oni su tužni, žalosni i dobiju drugo dijete. I onda mu daju isto ime. I onda traže od njega, nesvjesno, da ispuni ulogu prvog djeteta. I to dijete je na neki način gurnuto iz svog mjesta na tuđe mjesto. I očekuje se od njega da ispuni ulogu koja nije njegova. Uzmite da ima drugih loših mjesta u obitelji. Primjerice, umre otac i slijedi podjela imanja. I kako to biva ne baš tako rijetko, braća i sestre dođu kod bilježnika na sud i poslade se. I nakon toga žena nema razgovora. Otkud njoj taj najbolji komad zemlje? I to traje 10 godina, 15 godina, pa se njihova djeca ne viđaju, pa se ne susreću, pa onda ne znate jeste li vi više brat i sestra, jesu oni rođaci, pa znate, ali se nema nikakva odnosa. Drugim riječima, u obitelji se dogodio poremećaj i netko od tih ima loše mjesto. Dogodi se nekada da na takvim susretima započne pravi rat koji traje desetljećima između braća i sestara. Ima još treća grupa ljudi koji ne spadaju u one koji nemaju mjesto ili ne spadaju u one koji nemaju dobro mjesto, nego u one koji nemaju primjereno mjesto. Oni su uzeli mjesto koje njima ne pripada. Nekoliko primjera, da razumijete. Recimo, imate četvero braće. Jedan, drugi, treći, četvrti. Sad najstariji morao je brzo početi raditi da bi preživjeli. Pa je tako i drugi počeo relativno brzo raditi nakon srednje škole. Pa tako i treći. I dođe četvrti, najmlađi, i on ide u škole. Završi najviše škole i postane liječnik. Jednog dana on je sad najviši u obitelji. Hoće pokazati da je on najuspješniji, da je najpametniji, da je završio najveću školu i da on na neki način je iznad drugih. To je loše mjesto. Jer on je četvrti, on nije prvi. To je loše postavljeno mjesto. Imate drugi primjer, recimo. Imate muža i ženu koji imaju loš brak. Muž maltretira ženu, to traje godinama i nakon tog nekom srećom oni se rastave, on ode svojim putem, ona ostane sa svojim sinom. I raste i kaže, ja imam sad svog sina, sve ću dati njemu, hvala Bogu, više nema onoga da nas maltretira, oni žive sami.
Ali ona mu tijekom rasta sugerira: sine moj, nemoj slučajno da postaneš kao tvoj ćaća. Drugim riječima, ona mu daje zadatak da ne bi kojim slučajem on postao sličan svome ocu i na taj ga način prisiljava da zauzme mjesto koje njemu ne pripada. I imate sličan slučaj gdje, recimo, na neki način žena je zakinuta jer nije dobila ljubav svoga muža. I onda očekuje da joj dijete kojemu ona dala sve, sad to na neki način uzvrati. Imate već ogromni, golemi problem. To nije dobro mjesto jer dijete iz jedne generacije treba prijeći u drugu generaciju i dati to što ne može dati. Ne može nijedno dijete zamijeniti očevu ljubav, muževljivu ljubav i dati to svojoj majci. Tko to očekuje, taj na neki način uništava živote. U Novom Zavjetu imate jednu sličnu priču koja vam to dobro priča. Imate priču iz Naina gdje žena, udovica, ima svog sina jedinca, umro. Isus se susreće i vraća ga u život. Ali ta priča je upravo u tom odnosu. To je žena koja je bila sama, koja je sve što je imala dala svom djetetu i koja se posvetila posve svom djetetu i toliko mu se posvetila da dijete više nije moglo živjeti. Ugušila ga. Ne fizički, nego svojom prevelikom ljubavlju, svojom brigom, svojim zadacima koje on nije mogao ispuniti. Kako mi to znamo? Pa znamo iz toga što joj Isus kaže kada je sretne. On je susretni, on je prolazi, on kaže: ne plači, stani. Ona je svojim plačem, svojim kukanjem, svojom tugom ugušila svoje dijete. Drugim riječima, Isus je trebao najprije nju izliječiti da ne plače za svojim mužem, da se vrati u život, da bi joj dijete moglo živjeti. Na taj način, to dijete je bilo stavljeno na neprimjereno mjesto i nije moglo živjeti. Drugim riječima, ako mi uočimo da se događaju ovakvi pomaci u obitelji, posljedice mogu biti velike, teške. Najvidljivije posljedice su u emocijama, u osjećajima. To je način kako mi doživljavamo jedne druge i kako živimo jedni s drugima. Emocije su nam jako važne. Emocije su način kako ljudi reagiraju na svijet, kako reagiraju na drugog čovjeka, kako reagiraju na one koji su nam najbliži. I mi ćemo u tim emocijama prepoznati kako stvari stoje. Ili na neki način će se pojaviti emocije u kojima nećemo znati točno što se događa. Uočavate da ova pripadnost može imati vrlo različite momente u obitelji. Ona je jako važna. Dijete ima strahovitu potrebu imati osjećaj pripadnosti. I dijete je spremno učiniti apsolutno sve, preuzeti na sebe krivnju, dati kompletno svoj život samo da pripada negdje. I nema teže stvari za dijete od toga da mu se spriječi pripadnost obitelji. Ili da ga ne prizna otac ili ne prizna majka. Drugim riječima, da nema to mjesto koje mu pripada. E sad, to kod ljudi, kod nas ljudi, stvara emocije. One su važne, ali na emocijama mi možemo odčitavati što se događa u našim obiteljima. Ljudske emocije su, možemo kazati, možemo ih podijeliti na dva dijela. Prvotne, one najelementarnije, to je ono kad reagiramo u obitelji. Dođete u obitelj, ne znam, neko vam kaže krivu riječ, vi pobjesnite, ipsujete, vičete. I to je normalna reakcija, to ništa nije loše. To je reakcija nekoga tko je osjetio se povrijeđenim, ali u zdravim obiteljima vi reagirate, izvičete se, to prođe za 10 minuta, da prepusti. I prođe. A to nije jedini način reagiranja. Dakle, to je prvotna reakcija koja može biti bijesa, srdžbe, radosti, žalosti. Ako se nešto lijepo dogodi, vi ste u obitelji najradosniji, pokažete radost. I ta radost se prelijeva na druge. Ako neko diplomira u obitelji, svi su radosni. Ako neko doživi nešto loše, svi su tužni. I to je reakcija koja se pojavi, koja traje neko vrijeme i koja je nakon toga smanji se, nestane. Za ove prvotne reakcije je važno da kad netko sa strane gleda, kad netko sa strane dođe, da on može odmah osjetiti o čemu se radi. Ako se netko raduje, vi se možete radovati s njime. Ako je netko tužan, vi možete imati sućuti s njime.
tako nije za drugčije emotivne reakcije. Postoje takozvani zamjenski osjećaj. Što to znači? To znači da moj temeljni osjećaj je skriven. Neko vas uvrijedi u obitelji, gdje biste najradije pobjesnili, dali mu plesku. Ali se to bojite iz nekog razloga, povučete se i pravite se kao da vas nije povrijedilo. Dakle, moja prva reakcija koja bi bila razumljiva je skrivena. Ja se ne potisnuo unutra i reagiram, nešto me boli stomak, idem u sobu. I pokrivam je nekom drugom emotivnom reakcijom. Skrivam je. Krivotvorim svoje osjećaje. Kad netko sa strane to promatra, on osjeća tu nešto nije u redu. To je nešto neiskreno. Ne možete imati sućuti sa prikrivenim osjećajima, sa glumljenim osjećajima. Oni na neki način ne dopuštaju brzinu. Osjećamo da su umjetni. I što osjećamo kod tih ljudi koji skrivaju elementarne osjećaje? S njima je dosadno, idu vam na živce, ne možete ih više slušati, jer osjećamo to nije autentično. Da oni izbace svoj bijes, to bismo mogli podnijeti, ali taj bijes je skriven. Postoji još jedna složena priča u obiteljima, a to je da se u obiteljima mogu preuzeti tuđi osjećaj. To znači, primjerice, ako uzmete muža i ženu, žena je nezadovoljna sa svojim mužem i neprestano je tužna. On dođe kući, ona se još više smrači. Nećete naći nikako da se nasmije, da je radosna, ne može se radovati jer je pretužna. Njezino dijete uz nju, koje apsolutno ne mora ništa čuti riječima, osjeća da to nije u redu. I dijete može preuzeti na sebe majčinu tugu i tugovati s njome. I može napraviti još veći korak i može sebi reći, kad ja odrastem, ja ću učiniti sve da ona bude radosna. Neka djeca kad su mala kažu, ja ću tebe oženiti, pa će ti biti radosna. Drugi riječ, mi možemo preuzimati tuđe osjećaje. Neke osjećaje koji nisu preuzeti, koje onaj koji ih je trebao osjećati nije pokazao, ili druge gdje osjeća dijete primjerice da će pomoći svojim roditeljima ako ih preuzme na sebe. Nekad se dogodi da tuđe osjećaje preuzmemo od ljudi koji su umrli, od ljudi kojih više nema s nama, od ljudi koji su bili tu, ali čiji osjećaj nisu i življeni. Karakteristika za ovakav način preuzimanja tuđih osjećaja je da traju dugo. Uzmite da moj osjećaj bijesa kad me neko povrijedi traje 15 minuta, ako sam baš ono posebno skroz bijesan, pola sata i prođe. Ovi mogu trajati godinama, desetljećima i mogu stvoriti temeljno stanje u obitelji i temeljne osjećaje u pojedincu. I mi znamo da u gotovo svakoj obitelji postoji temeljno emotivno stanje, temeljni osjećaj. Pokušajte pronaći koji je temeljni osjećaj u vašoj obitelji. U nekima je to tuga, u drugima je radost, u nekima je strah, u nekima je osjećaj krivnje, u nekima je joj, ne smijem govoriti ništa, ne smijem pokazati što osjećam. Dakle, obitelji u svojim odnosima stvore jedno temeljno emotivno stanje koje utječe na sve ljude. Nekad je to vezano uz jednog člana. Ja nekada znam za obitelji u kojima je, će raz previše govori da su muški loši, nije to uvijek. Recimo da je žena grozna, pa onda kad ona ode u trgovinu, olakšanje se dogodilo, hvala Bogu, nema je po ure, možemo živjeti normalno. I kad se vrati, opet se vraća taj temeljni osjećaj koji je težak. Ovdje priča o našim obiteljima postaje jako zanimljiva, jer vi ćete veliki dio ovih priča naći u knjizi Postanka primjerice, ali naćete ih puno bliže u svojim odnosima, u susjedstvu. Ima još puno momenata u kojima nešto može krenuti na krivi način i opteretiti cijele obitelji. Primjerice,
Važni trenuci su kad jedan par, bračni par, se pretvori u roditelje. Rodi se dijete, dođe dijete. I sad ima dobar razvoj u kojem je dijete ljubljeno i prihvaćeno, ali ima i loših razvoja. Primjerice, dobar razvoj je ako je dijete prihvaćeno od muža i žene, od roditelja, i ako dijete osjeća ili dobiva roditeljsku ljubav koja ide preko oca i preko majke. Dakle, volimo dijete, ali volimo dijete voleći se zajedno. Dijete stoji između nas. Ali se nekad dogodi, primjerice, da žena zbog nekog razloga dobije dijete i kaže, više mene ništa ne treba. Ja dajem svu svoju ljubav svom djetetu. Pored nje stoji muž koji je sad zakinut, koji sad više nema ljubavi svoje žene. Kako će se on osjećati? Loše. On ne dobiva to što bi trebalo dobiti. I može se dogoditi da gleda tog klinca kako mu otima ženu. I odjedan put ima suparnika. I odjedan put ima nekoga s kim se on mora tući. Kako će se tući sa dvam djetetom? Kako će se na kraj? I stvori se suparništvo koje nije izrečeno, koje neće nikad biti izrečeno, ali to dijete koje odraste osjeća će, moj otac mene ne prihvaća. Moj otac mene ne može prihvatiti. A otac ne može reći što se to dogodilo. To se događa bez riječi, to se događa na razini emocija. Neće mu žena reći, ja te više ne volim. Ali praktično više nema vremena za njega. Uočavamo da je tu na neki način ljubav krivo usmjerena. Samo što je majka usmjerila svu svoju snagu na dijete, poremetili su se odnosi. Na jednoj strani ima previše, na drugoj strani nedostatak. I to ne može na duge staze dobro funkcionirati. Može se dogoditi i drugčije. Ako između muža i žene zakaže njihov odnos i njihova ljubav, nekada su oni prilično naivni pa kažu, nećemo se ni svađati pred djecom, djeca su inteligentnija od roditelja, ona točno znaju da između njih ne funkcionira dobar odnos. Ali ako taj odnos ne funkcionira, primjerice, otac može tražiti da mu dijete nadomjesti ljubav. Ili da mu majka može tražiti svog djeteta da nadomjesti ljubav koju nije dobila od djeteta. Nekad roditelje to čine tražeći da im dijete nadomjesti ljubav koju nisu dobili od svojih roditelja. Drugim riječima, postavljaju prevelike zadatke da im djeca to ispune, to djeca ne mogu. Kad god se takav zadatak postavi, dijete je preopterećeno. Dijete ne može bez posljedica na sebe uzeti roditeljsku ulogu. To znači, to se često dogodilo, otac ode u Njemačku, radi, imate kćer ili sina od 13-14 godina, mama oboli, ko će se brinuti za mlađu braću? Pa starija sestra ili stariji brat. I oni su prisiljeni u pubertetu, možda čak i ranije, postati to što nisu. Roditelji svojoj braći i sestrama, otac ili majka. To nikada nije bez posljedica. Oni imaju osjećaj kasnije u životu da im je ukradeno djetinjstvo, da nisu dobili to što trebaju, da su prerano morali sazreti itd. Imaju puno poteškoća. Kad pogledate priču s druge strane, znate ono četvrtu zapovijed, poštuj oca i majku. Ako ja, kao dijete, zbog bilo kojeg razloga, ne poštujem oca i majku, to nikad nije bez posljedica za mene. Zato što tu leži nešto iznimno važno. Poštivati oca i majku ne znači slušati oca i majku. Da smo načisto odrasli ljudi, ne slušaju oca i majku. Neće doći doma i reći sa 30 godina, neće slušati što mi otac kaže. Sa 30 godina imam svoj život, ja određujem kako ću živjeti. Ali sa 100 godina, sa 20 godina, imam zapovijed iznutra, i to Božju zapovijed, za poštivanjem oca i majke. To znači, ja sam upućen poštivati izvor iz kojega sam došao u život. Ako ja ne poštujem svoje korijene, ne mogu poštivati ni sebe samog. I tu leži vic. Ako ja nisam uspio poštivati roditelje, ja ne mogu poštivati samog sebe. Uzmite da dijete, ako poštuje majku, a ne poštuje oca, ima veliki problem, jer barem 50% samog sebe ne može prihvatiti.
Dakle, jedno pravilo u životu. Za svakog važi. Od nas fratara pa do svakog najmanjeg i najstarijega. Ako hoću imati loš život, ako hoću sebi organizirati katastrofalan život, to je lako napraviti. Budi nezadovoljan sa nečim važnim. Reci da si nezadovoljan sa ocem, da si nezadovoljan sa majkom, da si nezadovoljan sa spolom, da si nezadovoljan sa svojom zemljom, da si nezadovoljan sa svojim jezikom, da si nezadovoljan sa svojim godinama. Što god od toga bilo, što je nama dano bez nas, prije nego smo išta mogli, ako bilo što od toga, ja osjećam da nisam zadovoljan s tim, imam program za vrlo katastrofalan život. Ljudi se mogu cijeli život boriti protiv toga što si mi dao ovakvog oca, što si mi dao ovakvu majku, što sam se rodio u Hercegovini, što nisam u Južnoj Africi. To je program za loš život. Drugim riječima, mi smo pred zadatkom da sve elementarno što nam je dano bez nas prihvatimo kao da to sami biramo. Kao da to sami hoćemo. I to je zadatak kad se odnosi prema roditeljima da prihvatim oca i majku. Oni kažu, Frante, kako ću ga prihvatiti kad je loš? Ti ne moraš prihvatiti njegove loše strane, ali trebaš prihvatiti da ti je Bog dao život preko njega. I to trebaš poštivati, jer ti iz toga izrastaš, iz te zemlje si izrastao. Kroz tebe struje darovi koji su došli kroz njega. To je jako važno. S te strane mi se čini važnim da uočimo kako taj odnos prema roditeljima, dakle iz dječje perspektive, iz perspektive djece, je jako važan. To je zapovijed koja je jako važna. Poštuj oca i majku. I zbog vlastitog života. Imate u odnosima u obitelji, recimo u široj obitelji, djed, baka, tete, stričevi, ujci i tako dalje, imate momenata kad se jedna od članova obitelji identificira s nekim drugim. To primijetite na djeci koja obožava tetu. Ona hoće biti kod teta. Ona se oblači kod teta, hoće živjeti gdje je teta, najčešće neudana koja živi negdje u Njemačkoj, u Švicarskoj, pa hoće biti kao ona. Drugim riječima, identificira se s nekim koji nije ona. I tako se može pojaviti problem koji će kasnije imati poteškoće za cijeli život. Jer se s jedne strane preskače generacijska granica, a s druge strane ne prihvaća se svoje mjesto, nego se uzima neko drugo mjesto. Imamo još nekoliko stvari koje volio istaknuti, pa ćemo napraviti kratku pauzu. U obitelji pojedini članovi mogu preuzeti, rekli smo, osjećaje, ali mogu preuzeti i zadatke. Tuđe, ne svoje. Spomenuo sam vam primjer kad majka kaže svom djetetu da mu je slučajno postat kao tvoj otac. Ili kad kaže svojoj kćeri, nemoj slučajno biti luda ko ja pa se udat. To djeca intuitivno mogu preuzeti na sebe, to ih može usmjeriti u posve krivom pravcu. Drugim riječima, oni su dobili zadatak koji nije njihov, koji nije izrastao iz njihovog pogleda na život, nego koji im je dan sa strane. I na taj način, oni koji im žele najbolje, otac ili majka, zapravo ih spremaju ili usmjeravaju u vrlo lošem pravcu. Znate, još jednu stvar koju bih htio spomenuti, a to je da ljudi umiru. Svi će umriti jednog dana. Kad se u obitelji dogodi smrt, to je tragedija. To je teško. Umiru mladi, umiru stari, umre otac, umre majka, umre brat. Umre sestra, neko važan, za njega ostaje rupa, praznina. Iz tog osjećaja praznine, osjećaja gubitka nekog kom je važan, otac, majka, brat, sestra, iz tog odlaska nekoga u nepostojanje, može se dogoditi da netko u obitelji, neki član, preuzme na sebe ulogu koja će mu uništiti život. Može biti ogorčen da je izgubio nekoga važnoga, izgubio starijeg brata, to je da toliko pogodilo i od tada na vrlo podsvjestan, na vrlo emotivan način, ne na razini racionalnosti, nego na razini emocija, počinje izazivati smrt. Vozi brza auta,
ne pazi hoće li izgubiti glavu, bavi se nekim ekstremno opasnim sportom. Drugim riječima, iznutra osjeća, hoću izazvati onu koja mi je ukrala brata, smrt. Hoću izazvati nekoga ko mi je odnio nekoga važnoga. Kad mi pogledamo, i ovo je vrlo sumarno i vrlo površno, ali to su na neki način neki krupni momenti koji se događaju u obiteljima i koje mi prepoznajemo u svojoj blizini, ako ne u svojim obiteljima, kad se susretnemo s tim, ostaje pitanje, a gdje je izlaz? Kako ophodi s time? Što napraviti kad se nekom nešto tako dogodi? Gdje ići? I to je jedno od krupnih pitanja i to je najvažnije pitanje. Ja bih prije tog pitanja zamolio da onu pjesmu, da malo osvježite glavu od ovih pustih velikih problema, pa da se vratimo sa jednom pričom koja će nam otvoriti vrata gdje se ovakve poteškoće mogu rješavati. Kako iz tog izići? Jedna od čestih pojava je da kad počnete razgovarati o ovakvim obiteljskim stanjima, da je najčešći razgovor, najčešće završava, ne može se tu ništa, ne znaš ti mog oca, neće se on promijeniti. Taj osjećaj nemoći da se ništa ne može promijeniti. To je vrlo često. I valja uočiti jednu važnu stvar, a to je u cijelim ovom kompleksu obiteljskih događanja, uočite, to je jako važno zapamtiti. Ako se na jednom mjestu nešto događa, svi osjećaju, svi su uključeni. A to znači, ako jedan član počinje rješavati poteškoće, svi to osjećaju. Uzmite da u obitelji kad jedan malo zastrani, kad jedan malo hoće više moliti Boga, svi nekako već reagiraju, kuće sad stalno tamo, šta je on se dogodilo, svi reagiraju, hoće stabilnost. A to znači da ako počnete rješavati, da oni neće ostati isključeni, nego da će ući u događanje koje se događa preko jednog. To hoću reći ovo. U obitelji se neće dogoditi promjene ako ja budem htio promijeniti svog brata. Ali će se dogoditi promjene ako ja počnem mijenjati sebe. Ako ja počnem mijenjati svoj odnos. Kamo ići? Gdje su izlazi? Jedan dio ovih problema je težak. I jedan dio bi trebalo reći da trebaš ići na terapiju. Kod psihijatra, kod psihologa. Kamo? Ko će mi dati toliko para, ko će mi prebroditi sramotu, kamo ići, gdje naći dobre ljude koji će to razumjeti, koji će imati vremena. A kamo li ako se pitamo gdje naći nekoga tko bi se pozabavio obitelju, jer nije problem jedan unutra, problem je više ljudi. I to je najčešće većini ljudi nedostižno i s tim se treba suočiti. To je jedna od priča s kojom se mi svećenici susrećemo svaki dan. Mi bismo bili najsretniji kad bi postojala adresa na koju mogli uputiti nekoga sa poteškoćama i reći tamo će se to riješiti. Najčešće to nije slučaj. Sam, jedan veliki dio ljudi ove probleme hoće riješiti sam. To zapravo u pravilu znači neće se ništa micati.
nekada je teže rješavati nego li pustiti da stvari stoje. Znate, obitelj vam izgleda isto kao kad negdje iščašite nogu. Nedavno sam išao u bolnicu, doktorice traju što, doktorice ono, što ljudi čine kad iščaše nogu? Počne šepat i nađe neki štap pa se pomaže. I to mu je često puta puno lakše nego da ide doktoru da mu to izliječi. Mi u našim odnosima često puta kažemo pusti, ne diraj, to će proći. To nikad ne prolazi, ali nedostaje hrabrost da se suočimo s time. Ima nešto što vam neće nitko, vjerojatno ili vrlo rijetki ljudi u svijetu sugerirati, a to je da se ove poteškoće mogu rješavati vjerom. Svjetlom vjere. Ja bih volio pomoći da otvorimo barem vrata, da vidimo kako se to događa. Meni je sjajno ili jako važno to što prva knjiga Postanka, 4/5 gotovo knjige, govori o međuljudskim odnosima u obitelji. To je toliko važno da mi se čini da je Bog, kad je nastajao svijet, kad su nastajali ljudi, najviše vremena u svojoj riječi posvetio upravo tome jer je to najvažnije. Ja bih vam pročitao jedan tekst kojega ste vi svi naravno čuli, koji dolazi iz Novog Zavjeta, i preko njega vam pokazao samo neke elemente koji nam mogu pomoći da u svjetlu Božje riječi vidimo gdje su izlaz za moj život. Inače, ovi tekstovi ne vrijede ništa ako ne vrijede meni. To nisu tekstovi da se čitaju tako da neko nedjeljom čuje nešto. To su tekstovi koji daju odgovore na naša pitanja. Ja vam pročitam jedan tekst koji će vama se činiti odmah dosadno, jer ste ga vi čuli, jer vi to znate, ali vas pozvao na jednu malu hrabrost da ga slušate kao da ga ne znate, kao da ga prvi put čujete, pa ćemo onda kroz njega vidjeti što iz Božje riječi, koje svjetlo pada na naše odnose. Tekst je uzet iz Lukina evanđelja i glasi ovako. Roditelji su Isusovi svake godine o blagdanu Paske išli u Jeruzalem. Kad Isus ubijaše 12 godina, uzidoše prema običaju blagdanskom. Kad su minuli ti dane, vraćahu se one, a dječak Isus ostao u Jeruzalemu, a da nisu znali njegovi roditelji. Uvjereni da je među suputnicima, odošao dan hoda, a onda ga stanu tražiti među rodbinom i znancima. I kad ga ne nađu, vrate se u Jeruzalem tražeći ga. Nakon 3 dana nađuše ga u hramu gdje sjedi posred učitelja, sluša ih i pita. Svi koji ga slušahu, bijahu zaneseni razumnošću i odgovorima njegovim. Kad ga ugledaše, zapanjiše se, a majka mu njegova reče, sinko, zašto si nam to učinio? Gle, otac tvoj i ja žalosni smo te tražili. A on im reče, zašto ste me tražili? Niste li znali da mi je biti u onome što je oca mojega? Oni ne razumiješe riječi koju im reče. I siđe s njima, dođe u Nazaret i bijaše im poslušan. A majka njegova brižno čuvaše sve ove uspomene u svome srcu. A Isus napredovaše u mudrosti, dobi i milosti kod Boga i ljudi. Ovo je važan tekst, on je sjajan. Uzmite zadnju rečenicu. Da je Isus rastao u mudrosti, dobi i milosti. To je jedna uputa za odrastanje svakog djeteta. Svako dijete ima potrebu za ozračjem u kojem će moći rasti u mudrosti, u dobi i milosti. Kad mi gledamo kako se Isus ponašao nakon što je odrastao, nakon što je počeo javno djelovati. Mi znamo, on je bio uravnotežen, bio je slobodan, mogao je reći sve što je vidio, što je osjećao, nije potpadao ni pod čiju vlast, imao je slobodu misli, slobodu djelovanja. Kako je postao takav? Što je trebalo dogoditi se da bude takav? Trebalo je da bude u ozračju u kojem će moći rasti i u dobi, i u mudrosti, i u milosti. A to su njegova obitelj uspjeli stvoriti. Ovaj tekst je važan zato što unutra imamo jednu kriznu situaciju. Krizu u jednoj obitelji. To je vrlo minimalna obitelj, ali u toj minimalnoj obitelji se nalazi svjetlo za ono što se nas tiče. Prvo, roditelji su, kaže Luka, svake godine išli u Jeruzalem. To je običaj, obveza židova. Da, jednom godišnje idu u Jeruzalem. To je njihova religiozna obveza, da odlaze u hram. I uočite što se događa. U 12. godini njihovo dijete urasta u onom što oni čine.
počinje činiti ono što oni čine. Ovdje moj prijatelj, frater Mić, znate, dao malo prema kalendar gdje piše roditelji su knjiga koju djeca čitaju. Sam dobro rekao. Dakle, otprilike roditelji daju normu u koju će djeca urasti. Stabilnost svake godine, svakog dana, svake nedjelje. Nema ništa toliko važno za dijete kao stabilnost njihovih roditelja. Ako roditelji nisu stabilni, idem na misu jedan put u mjesec dana, tri puta godišnje ili dva puta u godinu dana, te zagrlim i kažem bravo moje dijete, ali šest mjeseci te ne vidim, to nije stabilnost. Dijete ne može rasti ni u mudrosti, ni u emocijama, ni u milosti, ni u dobi na dobar način gdje su roditelji nestabilni, gdje nemaju svoj običaj, gdje nemaju stabilnosti odnosa, i to odnosa jednog između sebe i drugoga s Bogom. To je ekstremno važno. Drugo, uočite, to je čudesno, Marija i Josip idu u Jeruzalem, puno je svijeta, kod časnika, puno, i oni to dijete 12 godina puštaju dan vremena, nemaju pojma gdje je. I uopće nisu nervozni. I uopće ne pitaju šta je od našeg maloga. Ništa. Imaju povjerenje. To je rečenica koja kaže odnos prema njihovom sinu je odnos prema odnos povjerenja. To je toliko važno da će se kasnije dogoditi da Isus, koga god susretne, otvorit će prostor povjerenja. Jer je on odrastao u tom prostoru. I onda kad ga ne nađu nakon dan vremena su oni hodali i mislili tu je on, nisu se strahovali, nisu trčali u strahu, gdje je, kud je, što radiš? Kad ga nisu našli, vraćaju se u Jeruzalem, nalaze ga u hramu. Hram je neobično i ovo ovdje se tiče i nas svećenika i to je jedna važna lekcija u hramu. U hramu dolazi Isus i nalaze ga sa naučiteljima, sa farizejima, sa pismoznancima, sjede u hramu. 20 godina kasnije, imanje od toga, ti isti s kojima on sad sjedi u hramu, htjet će ga ubiti. Kako to da im tako dobro teče susret u hramu prvi put? Nitko od njih nije rekao, mali čini se ti, šta radiš ovdje, ti teče, ti mater, niko ništa ne pita. Nisu s druge strane ti rekli, ovdje je inteligentan momak, dajmo ga sebi, dajmo ga u školu. Ništa, on je u hramu slobodan, na dva načina. To je ekstremno važno. Postavlja pitanja i sluša. Ako ima jedno mjesto gdje dijete u odrastanju smije postaviti apsolutno svako pitanje, to je hram. Hram nije mjesto, kao sad u kojem jedan govori, druge slušaju. Hram je mjesto ovom što Isus doživljava, gdje on ima pravo postaviti pitanje i čuti odgovor i govoriti, odgovarati na pitanja koja on dobiva. To je mjesto susreta, to je hram, to je mjesto ispod kape Božje. Drugim riječima, ako ima iskustva Boga u hramu, on se sastoji u tome da je čovjek slobodan postaviti svako pitanje koje leži u njemu. Slutite li u tome koliko važnost ima za to naš odgoj? Ako vi dijete imate koje bi htjelo postaviti pitanje i vi ga začepite jedan put, začepite drugi put, on će prestati postavljati pitanje, uništit će mu inteligenciju i uništit će mu emocije i neće nikad biti slobodan čovjek, neće rasti u dobi, u milosti i mudrosti, jer ne može rasti. Može se rasti samo tamo gdje postoji sloboda pitanja, sloboda govora, sloboda riječi. Ništa se Bog ne boji naših pitanja, naših riječi, naših emocija i oni njemu nisu nikakav problem. Oni u hramu moraju imati mjesta. Uzmite da je obitelj također mali hram u kojem zato mora biti mjesta. Ima još ljepše. Ima još ljepše u tekstu, meni to drago, jako drag tekst. Ljepše je da roditelji nemaju pojma šta se događa s njihovim djetetom. Oni su ga doveli u Jeruzalem, misle, znaju svoje dijete, znaju kako odrasta. Oni ne znaju da u njemu raste žudnja koju oni uopće ne razumiju. Ovaj tekst izravno kaže da ga Marija i Josip nisu razumjeli. Sjajno, to mi je najdraže od svega. Hvala Bogu da ga nisu razumjeli.
To je dobro. Gospa i Josip nisu razumjeli Isusa. To otprilike za nas znači, u djetetu ima nešto što roditelji ne razumiju i ne moraju. Na njih ne spada da razumiju sve što se događa u njihovu djetetu. Što na njih spada? Na njih spada da mu otvore prostor da uđe u hram, da uđe u odnos s Bogom, da uđe u odnos sa mudrošću ljudskom i da se razvija. Oni ne moraju pratiti sve. Dijete neće morati biti po mjeri svojih roditelja. Nijedno dijete nije po mjeri svojih roditelja i to je dobro. I hvala Bogu da je tako. To ne znači naravno da ono može ići putem neovisno roditeljima. Roditelj će ga povesti kući i kaže ovaj tekst, bit će im poslušan. Neće ga razumjeti, ono će imati žudnju za odnosom s ocem koju oni ne razumiju, ali će im biti poslušan. Drugim riječima, obitelj može biti mjesto u kojem svatko može rasti po mjeri koja mu dolazi od Boga i ne mora biti mjeren ljudskom mjerom, roditeljskom mjerom, ali mogu biti zajedno. To je čudo od ljudske zajednice u kojoj je moguće da ljudi budu posve različiti, da imaju posve različite interese, da im se probude posve različite žudnje, da to može biti iz odnosa s Bogom i da mogu biti zajedno. I da mogu prihvaćati jedno drugo. I da se može stvoriti ozračje, da se može rasti do punine milosti i kako kaže ovaj tekst, mudrosti i znanja. Kad se osvrnemo na ono što mi znamo o svetoj obitelji, iz koje tražimo svjetlo za našu obitelj, otkrićemo neke važne male detalje i s tim bih volio privesti priču kraju jer nam ona može baciti svjetlo na naš život. Uzmite četiri evanđelja, u četiri evanđelja dva nemaju nikakve riječi o Isusovu djetinjstvu u svetoj obitelji. Ivan i Marko to uopće ne spominju. Ni Josipa, ni Mariju, ni svetu obitelj, ni djetinjstvo, ni rođenje, ništa od toga. Dva spominju, Matej i Luka, na vrlo različite načine. Matej vam priča priču o svetoj obitelji iz perspektive Josipa, muškarca. Sve počinje s Josipom, Josip donosi odluke, Josip ide, uzima obitelj, odlazi, vraća se i tako dalje. Luka priča priču iz perspektive žene, Marije. Marija je tamo najvažnija, ovo je Lukina priča, ovdje Josip ne progovara nijedne riječi. I kad pogledate kako su opisani Josip i Marija, vi ste vidjeti da su opisani vrlo različito. Za Josipa se kaže da je bio pravedan, a za Mariju se kaže u ovom tekstu da je sve čuvala u svom srcu. To otprilike znači ovo, postoje dvije važne perspektive u obitelji, muška i ženska. One nisu konkurencija, nije muška prva i najvažnija i nije ženska prva i najvažnija. One su zajedno, one imaju potrebu biti zajedno i one su potrebne jednom i drugom, i mužu, i ženi, i djetetu. Josip se kaže da je bio pravedan. Njegova uloga je bila da stoji na vratima obitelji. Da ima jedno otvoreno uho za ono što se događa u svijetu, za ono što se događa iz odnosa s Bogom i drugo otvoreno uho za obitelj. Kad se kaže za Josipa da bio pravedan, mi ćemo u tekstovima, večeras nemamo puno vremena da to iščitavamo, otkriti da je bio pravedan zato što je tražio pravednost, ne za se, nego za Mariju. To je uloga muškarca, muža. Čovjek koji ima otvoreno uho za ono što se događa u svijetu, ima kontakt srcem sa Bogom i brine se za pravednost svoje žene i svoje djece. Ne za svoju, svoje žene i svoje djece. Marija je opisana drugčije. Marija skrbi oko djeteta i čuva u srcu sve što se dogodilo. Drugim riječima, to je mjesto gdje se skupljaju obiteljska pamćenja, obiteljska memorija. Jednog dana ona će imati obvezu svom djetetu prenijeti priče iz djetinjstva. To je ono što majke pričaju svojim kćerima i svojim sinovima kad malo porastu. Znaš ti kako je to bilo kad se nas usvojila tvog oca prvi put? Znaš ti što je bilo kad se ti rodila? Drugim riječima, ima mjesto gdje se čuva obiteljska memorija, pamćenje. To
To je iznimno važno. Isto kao što je važno da netko bude na pragu obitelji i pazi što se događa u svijetu, kao Josip koji je onda selio u Egipat pa se vraćao iz Egipta, tako je važno da u obitelji postoji toplo, srčano mjesto, mjesto srca i se čuvati uspomene na ono što se događalo. Evo, iz ovih nekoliko važnijih stvari koje se tiču obiteljskih poteškoća i koji se tiču jedne jednostavne, ali nama iznimno važne svete obitelji, možda možemo dobiti sliku i o onome što se tiče nas i možda možemo tražiti izlaz za svoje poteškoće. Jedna od važnih stvari za bilo koju poteškoću u obitelji je povjerenje da ako uspostavim odnos s Bogom, ako uspostavim odnos sa Božjom riječju, da mogu otkriti rješenja koja ja ne vidim. Ako uzmete Novi Zavjet i tražite što je Isus činio u obiteljskim odnosima, vi ćete primijetiti jednu stvar koja se stalno ponavlja. A tamo gdje otac više ne može sa svojom kćeri, gdje otac više ne može sa svojim sinom, gdje majka više ne može sa svojim sinom, gdje majka više ne može sa svojom kćeri, dolazi Isus, netko sa strane, i događa se rješenje. Drugim riječima, najveća iluzija i najveći problem je ako otac kaže niko ti ne može bolje pomoći od mene. Ima trenutaka kad treba priznati ne znam, ne mogu, nisam u stanju, treba mi pomoć, nek mi Bog pomogne, nek mi pomogne netko tko zna. To je jedna od najvažnijih stvari koju možemo napraviti. Tek tamo gdje u obitelji ima hrabrosti da priznam ja nisam jedino najbolje rješenje, možda ima bolje rješenje, možda Bog bolje zna, možda crkva bolje zna, možda drugi ljudi dobri bolje znaju, tek tad se može dogoditi pomak. Evo, ukoliko imate poteškoća gdje vam treba netko treći, pođite tražiti rješenja. Ima rješenja, oni postoje, Bog je otvorio mnoštvo brana, mnoštvo tekstova u kojima se nalazi mudrost Božja. Ima puno dobrih ljudi koji mogu reći gdje postoji rješenje. Hvala pozornosti. Evo, hvala lijepo Franti, vidim da ste duševljeni, evo, stvarno je čovjek odradio srce. Hvala vam što ste došli u velikom broju, sad možete postaviti pitanje, po mogućnosti jedno, po mogućnosti kratko i da može više ljudi sudjelovati. Ja još bih ovdje pozdravio Faslavina Brekala koji je na koru, koji je bio otvorio prvu tribinu, i župnika pa Marinka Šakot iz Međugorja. Evo, oni se sakrili gori, ali moram se. Koji ima pitanje? Gdje je na prošli put? Kod to? Eno ga, hoćeš? Po mogućnosti glasnije, ja slabo čujem. Priča, Židovi vam tu pričaju 3000 godina priču. Naime, Abraham je neobičan čovjek. On je u kasnim godinama, 75 godina mu je bilo, dobio poziv da ide iz svoje zemlje. Sve ostaje i počne iznova. I oni žena nemaju djece, stare ljudi. Ljudi kad dođu neke godine znaju da ne mogu imati djecu. Stari su, ne funkcionira više, ne ide. Ali Bog mu kaže, imat ćeš obitelj. Bog mu je obećao. I on se drži čvrsto obećanja i ne dolazi dijete. I on pokušava svojim snagama
donijeti rješenje Božjeg obećanja. I to mu Sara sugerira. A da je uzme sluškinju, pa će to biti naše dijete. Drugim riječima, čovjek kad zna da mu je Bog nešto obećao, pa onda to nije ispunio odmah, pomisli, a možda ja tu trebam nešto napraviti. Prva lekcija koja je jako važna, Bog ispunja svoja obećanja kad dođe vrijeme za to. Nekad ja hoću, nekad bi ja htio. I on ih ispunja onako kako on kaže. Abraham je pokušao na neki način interpretirati na svoj način što bi to značilo imati svoga sina. U svakom slučaju dobio je sina, taj koji je bio kod divlji magarac, na njega će se pozivati Palestinci, današnji Arapi, reći da je njima također Abraham otac, ali on je na neki način, evo, nemiran kod divlji magarac, pa onda nekad Židovi kažu, pa je, takvi jeste, kakav on je bio i otac, takvi otprilike jeste. Ali se cijela priča s Abrahamom pojavljuje u trenutku kad je dobio Izaka. Ali ta priča s Izakom je puno složenija. Ja ne bih se otvarao priču o žrtvovanju, o hramu, o Izaku, o mogućim interpretacijama, o tom što znači da Bog traži to dijete jedno imali i kakav je to Bog. To je pre teška priča za ovaj kratki ovaj dio. Ja bih to nekad rado pričao, ali fali mi vremena, ne vas ti opteretiti s ovom drugom pričom. Da je to sve dobro. Ja volio malo samo precizirati neke stvari da ne stoje nekako u zraku. Jedan dio tog je simbolički, drugi dio je stvarni. Kad mi kažemo krstiti, mi ne možemo krstiti nikog ko nije živ. Dakle, nema krštenja. Samo da završim. Dakle, mi kad kažemo krstiti, to je simbolički dati mu ime. Mi možemo moliti Boga da on bude kao kršten, da ga Bog primi, ali to nije krštenje. Krštenje je sakrament koje treba imati svećenika, treba imati formu, treba imati vodu. To nije dakle krštenje. Ali na simbolički način, kad dobije ime, jer mi se razlikujemo po imenu. Ljudi imaju ime. I to je jedna od najvažnijih stvari. Potom smo slični Bogu. Bog ima također ime. Ljudi imaju ime koje je nezamjenjivo. Po tom imenu ono ulazi u obitelj. I to mi se čini jako, jako važno. I druga stvar koja je praktična i vjerojatno među vama ima medicinskih sestara i ljudi koji rade u bolnici. Ja sam čuo, to nije vjerojatno slučaj kod nas, ali negdje sam čuo neke bolnice za djecu koja su mrtvorođena. Organiziraju sprovod. Nekad je to zajednički sprovod za desetak parova koji su, ne znam, kroz tjedan ili dva tjedna izgubili djecu u bolnici. Dakle, neke bolnice su vrlo osjetljive. Ne bacaju tijela mrtvorođene djece ne znam gdje, nego imaju zajedničku grobnicu i pozovu roditelje na pogreb. Drugim riječima daju im šansu da ovo što vi kažete, da se oplaču dijete, da se oproste od njega, da ga pokopaju, da znaju gdje je i da mu daju eventualno ime. To mi se čini jako važnim, budući da se
da se stvara osjetljivost i ona je iznimno važna, da dočim se dijete začne, da je ono dijete, da je ono osoba, da je ono već stvoreno, da je ono tu. Bez obzira koliko živjelo ili koliko ne živjelo, jako je važno da imamo odnos prema njemu kao prema osobi. To nije neka materija, to nije neko mrtvo meso, to je čovjek koji je živ, bio kratko vrijeme i umro. I taj proces mi se čini jako važnim. Evo, s tim prezizacijom slažem se potpuno. I u zadnjem trgovskom cijelu ima jedna činjenica, na jednom mjestu da navodi se i grad, kako se majke koje su izgubile svoje djecu i divile, i one su tamo organizirale, dobile suglasnost u groblju, imaju zajedničku ulogu. To mi je vrlo drago. Još neko za pitanje, imam se manje možni da vas prijubim. Ne moguće da vas ništa ne zavljamo. Sve jasno. No, pitanje. Evo, fan riječ, spas, spas. Sam jedna knjizika kao riječi kaže. Zato je najveći dokaz Božje obstojnosti broj uši bez jedice koje se rađaju. Ja sam gledao ovo statistika u našoj grupa, tamo 1998. godine, više se muški rađao nego jesi. Od 1920. do 1915. do 1925. više se muški rađao nego jesi. Bog je znao da su neki rad. Jutro rad je više muški po dobiru nego jesu. I to je jedna činjenica koja se nađe u vašim knjigama. Stvarno je ovo trebalo usukati, toliko ljudi i vidim da ste svi zadovoljni, sretni, jer stvarno ste mogli, evo, frate, najljepše vidjeti ovdje na predavanjima, pa onda ostale. Mi se frate znamo ovako malo špotati i kažemo da je uspješno predavanje ako dođu frate iz kuće. Tako da je uspjelo predavanje. Evo, ja vas pozivam opet na tribinu za 2 tjedna, bit će isto zanimljiva. Što više odmijete u tribine, bit će tako bolje. Mi se gori šalimo na koru, kaže Slavjan, lako je Franti kad dolazi poslije mene. A lako će biti ovim idućima koji dolaze poslije Frante. Evo, to je taj neki domino efekt dobrih predavača i dobrih predavanja. Evo, ja pozivam vas opet na iduću tribinu za 2 tjedna i sada pozivam Frantu da vas susret zaključi molitvom. Ajde, sjedite. Znate da smijete moći sjedeći, znate? Ne znate.